Dragi učenici, dobar vam dan i dobrodošli u video lekcije Škole za život. U današnjoj video lekciji bavit ćemo se grafom polinoma, primjenjivat ćemo derivacije, ispitivati tijek funkcije te u konačnici crtati graf zadanog polinoma. Pri ispitivanju tijeka polinoma pridržavat ćemo se sljedećeg postupka. Najprije ćemo odrediti područje definicije funkcije. Nakon toga ćemo izračunati njen točke i koordinate sjecišta sa osi ordinata. Primjenom derivacije odredit ćemo intervale monotonosti i ekstreme, također primjenom derivacije intervale konveksnosti i konkavnosti i točku pregiba, te u konačnici nacrtati graf. Pogledamo na primjeru. Ispred nas je polinom trećeg stupnja. Njegova domena je kao i domena svih polinoma skup realnih brojeva, što znači da se graf neprekidno proteže duž cijele x osi. Nul točke ćemo dobiti tako da funkciju izjednačimo s nulom i riješimo pripadnu jednadžbu. Jednadžba će imati dva rješenja, x jednako 0, x jednako 3 polovine, što znači da će graf, kad ga budemo nacrtali, sjeći os abscisa na dva mjesta, tamo gdje je x 0 i gdje je x 3 polovine. Što je sa sjecištem s osi ordinata? Umjesto x-a ćemo uvrstiti 0, vrijednost funkcije će biti 0, to znači da će graf sjeći os ordinata u ishodištu koordinatnog sustava. Ispitajmo sada monotonost. Za monotonost moramo izračunati najprije prvu derivaciju. Izjednačit ćemo je s nulom kako bismo došli do stacionarnih točaka. Stacionarne točke su zapravo nul točke prve derivacije. Prije nego što krenemo pregledno u tablici prikazivati presjek prve derivacije i rast i pad funkcije, promislimo o predznaku prve derivacije. Pa prva derivacija je kvadratna funkcija. Ako je kvadratna funkcija, mogu je zamišljati kao parabolu. I to onu parabolu koja je otvorena prema gore jer je vodeći koeficijent veći od nula. Što znači da će prva derivacija poprimati negativne vrijednosti za sve x-eve iz intervala od 0 do 1, a za sve x-eve van tog intervala će poprimati pozitivne vrijednosti. Pa to možemo odmah upisati u tabelu. Kažemo da je prva derivacija za sve x-eve od minus beskonačno do 0 pozitivna, što znači da funkcija raste. Nakon toga je prva derivacija negativna, što znači da funkcija pada i u konačnici u posljednjem intervalu od 1 do plus beskonačno prva derivacija je pozitivna, dakle funkcija raste. Rast i pad se izmjenjuju na dva mjesta, što znači da funkcija postiže dva ekstrema, maksimum 0,0 i minimum 1 minus 1 polovina. Ispitamo sada intervale konveksnosti i konkavnosti. Izračunat ćemo najprije drugu derivaciju, izjednačimo je s nulom. Potencijalna točka pregiba je jedna polovina. Kakav će biti predznak druge derivacije? Pa druga derivacija je linearna funkcija i to s vodećim koeficijentom većim od nula. Dakle, rastuća funkcija, a to znači do svoje nul točke, vrijednosti funkcije će biti negativne, a nakon toga pozitivne i taj podatak upisujemo u tabelu. Što znači da je druga derivacija negativna? Pa to za funkciju znači da je ona na tom intervalu konkavna, a tamo gdje je druga derivacija pozitivna, to znači da je funkcija na tom intervalu konveksna. Konkavnost se izmjenjuje u konveksnost, to znači da ova funkcija ima točku pregiba te jedna polovina minus jedna četvrtina. Objedinimo sada sve ovo u koordinatnom sustavu i skiciramo graf. Nacrtat ćemo najprije točke koje smo izračunali, dvije nul točke, točka minimuma, dakle graf u okolini minimuma izgleda ovako, točka maksimuma, pa graf u tom području izgleda ovako, te točka pregiba u kojoj točka iz konkavnosti prelazi u konveksnost. Rast, pad, ponovo rast. Promislim i zaključim. Pa jedini mogući izgled moje funkcije je sljedeći. Ako prilikom crtanja i zaključivanja kako izgleda graf imate poteškoća, uvijek možete
uvrstiti proizvoljan broj x-eva, izračunati vrijednost funkcije za zadane x-eve, te nacrtati točke koje će vam pomoći pri vizualizaciji kako bi mogao izgledati graf. Drugi primjer je polinom četvrtog stupnja. Njegova domena je kao i domena svih polinoma skup realnih brojeva, a nul točke ćemo dobiti izjednačavanjem s nulom. Dobit ćemo jednadžbu čija su rješenja 0 i minus 1, što znači da će graf sjeći os abscisa tamo gdje je x 0 i minus 1. Sjecište sa y osi dobit ćemo uvrštavanjem 0 u funkciju, vrijednost funkcije će biti 0, što znači da graf sjeće os ordinata u ishodištu koordinatnog sustava. Vratimo se i ispitajmo monotonost. Za monotonost moramo izračunati najprije prvu derivaciju. Ako je izjednačimo s nulom, onda ćemo dobiti jednu stacionarnu točku. U tablici ćemo prikazati kako se ponaša prva derivacija. Uvrštavanjem proizvoljnog x iz prvog intervala u prvu derivaciju dobit ćemo da je predznak prve derivacije negativan. Uvrštavanjem proizvoljnog x iz drugog intervala u prvu derivaciju dobit ćemo da je prva derivacija pozitivna. Što znači da naša funkcija najprije pada, pa nakon toga raste, a to znači da na ovom mjestu postiže ekstrem, to jest minimum. Što je sa konveksnošću i konkavnošću? Pa izračunat ćemo drugu derivaciju, izjednačime je s nulom. Kad je izjednačimo s nulom, dobit ćemo jednu potencijalnu točku pregiba. Što će biti s predznakom druge derivacije? Pa druga derivacija je kvadratna funkcija i to kvadratna funkcija s vodećim koeficijentom većim od nula i to ona kvadratna funkcija koja ima tijeme u ishodištu koordinatnog sustava. Dakle, vrijednost druge derivacije je uvijek pozitivna. Bez obzira što imamo potencijalnu točku pregiba, ovo je primjer gdje mi druga derivacija ne mijenja predznak, a to znači da funkcija ima stalan oblik i to u ovom slučaju konveksan. Pa točka 0,0 nije točka pregiba, odnosno infleksije. Objedinimo to sve skupa u koordinatnom sustavu, unesimo točke, dvije nul točke, i točka minimuma, funkcija pada, pa nakon toga raste i cijelo vrijeme je konveksna, pa jedina mogućnost kako izgleda graf ova. I to bi bilo to. Nadam se da će vam ovi primjeri polinoma pomoći da riješite zadane zadatke, čija rješenja se također nalaze u prilogu. Želim vam puno uspjeha i zahvaljujem na pažnju.